Zahvaljujem predsjedavajuća. Libija i njezina geostrateška pozicija ključna je za stabilnost cijele Sjeverne Afrike i Mediterana. Nisu problem samo njezine granice prema Mediteranu, nego i granice prema zemljama sa institucijama u raspadu koje su izvor migrantskih valova. U tom pogledu, s ciljem rješavanja krize, tražimo jači angažman Evropske unije uz učinkovitiju mobilizaciju sredstava za vanjsko financiranje u pomoći obnovi institucija, infrastrukture i civilnog društva, te rješavanje ključnih uzroka migracija koji preko te zemlje stižu u Europu. Europa mora osigurati bezrezervnu potporu provedbi akcijskog plana UN-a za Libiju s ciljem postizanja nacionalnog pomirenja. Prioritet je uspostava funkcionalne vlade s policijom i vojskom kako bi zaštitili svoje granice. Europa se ne čuva samo na granicama Schengena, nego i na granicama Libije. Moramo jačati borbu protiv krijumčarskih skupina i trgovaca robljem kao ključni rješenja za smanjenje migrantskih pritisaka na Europu. Otklanjanje uzroka iregularnih migracija i budućih nestabilnosti u Europi počne u stabilnoj Libiji, kao i na stabilnom Balkanu, preko koga vidimo ovih dana se otvara nova migrantska ruta prema Europi. Mi smo najveći kontributor razvojne pomoći kako u svijetu, tako u Libiji i Siriji. Moramo biti ambiciozni protagonist u donošenju rješenja za stabilnost ovih zemalja iz kojih se izvozi nestabilnost prema Europi. Vrijeme je za jasnije artikuliranje i zauzimanje stava po ovom pitanju na međunarodnoj sceni kako bi našim građanima bilo što jasnije što se čini u njihovo ime. Zahvaljujem.